Dobro večer. Jedan od novih projekata ovogodišnjeg 8. Subverzij festivala jest i Škola suvremene humanistike, koja traje od 8. do 14. svibnja. Riječ je o pilot projektu druge godine zaredom, koje je od ove godine u suradnji sa Akademijom likovnih umjetnosti i Odsjekom za nove medije u Zagrebu. Bavit ćemo se socijalnom dimenzijom kulturne politike, te ćemo kroz niz inozemnih i domaćih predavača pokušati uspostaviti analitički okvir rada i proizvodnih odnosa u kulturi, zahvaćenom politikama štednje i procesima komodifikacije javnog sektora. Od inozemnih predavača dolazi nam Primož Krašovec, slovenski sociolog i predavač na Umjetničkoj akademiji u Ljubljani. On će nam pokušati izložiti kritiku javnog sektora iz lijeve perspektive. Na primjeru javnih institucija u Sloveniji ukazat će kako je realno postojeći sektor mjesto ujedno i proizvodnje neoliberalne ideologije, te kako se nipošto ne radi o polju lišenom problematičnih kontradikcija. Sa sveučilišta u Hertfordshireu dolazi nam Ursula Hughes. Ona je u Hrvatskoj prije nekoliko godina već izložila analizu komercijalizacije javnog sektora. 10.5. na Školi suvremene humanistike pričat će o radu u globalnoj digitalnoj ekonomiji, te ukazati na to da se novim formama akumulacije kapitala pojavljuju i neki novi oblici rada, preko kojih se zapravo lakše pristupa globalnoj armiji rada, što se uspješno događa mimo sustava državne regulacije i zaštite zapošljavanja. Sa publicistom i novinarom Guardiana, Richardom Seymorom, također otvorit ćemo raspravu o pogrešnim upotrebama koncepta prekarijat, kojim se uporno pokušava označiti da je riječ o novoj klasi u nastajanju. Međutim, puno je točnije govoriti o prekarnosti kao fenomenu koji se događa uzduž cijele klasne stratifikacije, neovisno o sektoru rada. Te tako shvaćen prekarijat te bi ga trebalo operacionalizirati kroz radikalnu transformativnu politiku 21. stoljeća. Školu ćemo zaključiti tribinom modeli financiranja alternativnih medija, na kojoj će članovi uredništava alternativnih medija Dinko Kreho iz Zareza, Jernej Kaluža iz Radija Študent, te Baškar Sunkara iz Đakobina govoriti o vlastitim institucionalnim i vaninstitucionalnim financiranjima medija, te svojim iskustvima sa infrastrukturnom podkapacitiranošću, prekarnosti rada u takvim uvjetima, distribucijskim problemima itd. Uz kritički osvrt na širu medijsku okolinu i recepcijski horizont konzumacije takvih medija. Inače, Baškara Sunkaru također ćemo imati priliku ugostiti i na konferenciji gdje će pokušati govoriti o perspektivama za socijalističku politiku 21. stoljeća u SAD-u. Na primjerima i uspjesima na lokalnoj razini te utjecaju časopisa Jacobin. Također spomenuti publicist Richard Seymour jedan je od predavača na konferenciji. Tamo će nam izložiti predavanje neoliberalna država i socijalistički izazov, gdje će ukazati na nekakve izazove radikalno lijeve državne strategije koje stoje pred grčkom strankom Syriza u neprijateljski nastrojenom institucionalnom okruženju kako u Grčkoj tako u Europi, gdje se uporno blokira svaki pokušaj i ekonomski kažnjavaju i najblaže humanitarne reforme. Iz bogatog programa ovogodišnje konferencije sa posebnim zadovoljstvom pozdravljamo dolazak Lise Vogel te Viveka Čivera iz New Yorka. Inače, Lise Vogel je veteranka borbe za građanska prava u Americi, te također pokreta ženskog oslobođenja 60. godina. Ona će nam u svom predavanju Marksizam i opresija žena, a s obzirom na ekonomsku krizu koja poneviše pogađa marginalizirane društvene skupine od kojih je najveći broj žena, a i ujedno prijepore oko toga što bi feminizam trebao danas značiti, na koji bi se način trebao baviti pluralnošću ženskog pitanja, pokušati kritički se osvrnuti na dualan sistem popularan među socijalističkim feministkinjama koje tvrde da su spol i klasa dvije odvojene jedinice. Pritom, naravno, pokušat će dati naglasak
na teoriju, odnosno perspektivu socijalne reprodukcije koja teži žensku potlačenost smjestiti unutar marksističkog razumijevanja procesa kapitalističkog sistema. Vogel će se dotaknut će se pitanja tretmana i važnosti neplaćenog kućanskog rada, te sve raširenije koncepta intersekcionalizma i njegove kritike, te ukazati potrebu da se žensko oslobođenje i pitanje ženske borbe nužno stavi u širi društveno-ekonomski kontekst reprodukcije kapitalističkog sustava u cjelini. Nadalje, Vivek Čiber, profesor sociologije sa sveučilišta u New Yorku, dolazi nam povodom svoje nove posljednje knjige 2013. godine izdane Postkolonijalna teorija i sablast kapitala. On će nam pokušati dati kritiku postkolonijalne teorije i subalternih studija koji su, odnosno slabosti i kontradikcije koje su, unatoč tome što se godinama predstavljalo kao okvir za proučavanje kapitalističke dominacije i opresije, nisu uspjeli obuhvatiti ideju univerzalne teorije. Te svojom analizom vraća pitanje potlačenosti i subalternih u historijsko-materijalistički okvir. Polemika sa postkolonijalnom teorijom po pitanju definiranja globalnog kapitalizma iznimno je važna i za naš lokalni kontekst, jer nudi odgovor na često postavljene tvrdnje kako ovo što imamo danas u Hrvatskoj nije kapitalizam.